Evo, mi smo očekivali samo isključivo oslobađajuću presudu. Tijekom postupka smo dostavili dokaze. Od početka, u biti od same istrage, kažemo da je ta istraga bespredmetna. I nama se to uopće nije trebalo voditi, nije se trebalo raditi troškove građanima. Nema kaznenog djela, jednostavno nema djela. To trebate pitati kolege iz USKOK-a. Mi od početka to tvrdimo i stvarno smo od početka mislili da je bespredmetno da se ovakav postupak pokreće. Kao što ste i vidjeli, tijekom postupka su bile tri optužnice. Znači, tri puta su mijenjali i mislim to smo mi ukazali i u završnoj riječi. Smatramo da nisu imali svi određeni stav i da je to bio jednostavno očajnički potez sa ovom zadnjom političkom optužnicom, što smo mi od početka tvrdili da je politički slučaj. Između ostalog, mislim, meni je jako žao što odvjetnik Hanžeković nije živ, jer on vjerovao u nevinost gradonačelnika od samog početka i dobio disciplinsku prijavu, jer je sam izjavio da je to politički postupak. Pa gledajte, vidjeli ste i sami da je bio jako naporan tempo, da smo imali 8 svjedoka dnevno, trebali smo se pripremati, ja osobno nisam mogla raditi skoro na niti jednom drugom predmetu osim na ovome. Svjedoke je trebalo ispitati i trebalo je se, bez obzira li to banalna optužnica ili ne, trebalo se stvarno boriti. Evo. I drago mi je da je sud prekinuo ovu praksu koju smo istaknuli tijekom suđenja, se pita svrhe i trošenja proračunskih sredstava vas građana. Zašto se uopće taj postupak vodi? Kad 4 godine i od prvog dana je državno odvjetništvo u kojem rade vrsni pravnici, su znali da ovdje nema kaznenog djela. E sad, kad me to pitate, da ću vam reći, svrha je očito bila da se nekog politički defamira. Ako ga se ne može srušiti na izborima, onda su ovo bili potezi. I mislim da je ovaj vrlo opasan presedan koji sebi dozvolilo državno odvjetništvo, da se upustilo i da je na koncu priznalo da je to politička optužnica. I što smo dobili? Novci su vaši potrošeni, a znalo se od prvog dana i od prvog momenta da ovdje kaznenog djela nema. Žalit će se, mi vjerujemo da će Vrhovni sud ovaj put potvrditi odluku Županijskog suda. Ja, bit će vrlo apsurdna situacija ako će oni napisati žalbu. I još dalje da troše vaše novce. Mislim da ste svi tijekom postupka, ne morate tu biti baš jako veliki pravnik, da ste razumjeli o čemu se ovdje radi, što se tiče kaznenih djela. E pa, to je potpuno slična situacija. Budite na suđenjima, promatrate pa ćete vidjeti što će se tamo dogoditi. Hvala vam. Hvala. Čekamo tu. Pa evo, nakon ovog kratkog obrazloženja sudskog vijeća, većina vas je bila na svim raspravama. Stava smo da ovakvo obrazloženje nema utemeljenja u dokazima izvedenom na raspravi, pogotovo uzimajući u obzir činjenicu da niti jednu riječu nije obrazloženi rezultati posljednjih dokaznih radnji koji jasno pokazuju, odnosno prema stavu USKOK-a, o čemu se tu stvari radi. Naravno, nakon zaprimanja presude, USKOK će uložiti žalbu. Hvala vam lijepo. Krasnik vas je optužio da ste potrošili novac poreznih obveznika. Pazi auto.